I ove godine općina Goražde će dodijeliti javna priznanja. Poziv za predlaganje kandidata već je raspisan, a prije toga vijeće je imenovalo odbor za dodjelu javnih priznanja koji će odlučivati o prispjelim aplikacijama. Počasni građanin općine Goražde, zlatna i srebrna plaketa te prijatelj i prijateljica javna su priznanja koja općina Goražde dodjeljuje svake godine u sklopu programa obilježavanja dana općine, a dodjeljuju se zaslužnim pojedincima i organizacijama. Odluka ove godine je doživjela izvjesne izmjene u smislu broja priznanja po kategorijama. Ove godine će biti dodijeljeno po 2 priznanja unutar kategorija počasni građanin i zlatna plaketa i po 3 priznanja unutar kategorija srebrna plaketa i prijatelj prijateljica Goražda. U toku je dakle ta procedura. Odbor za dodjelu priznanja kao tijelo općinskog vijeća općine Goražde će vjerovatno u toku sljedeće sedmice razmatrati prispjele aplikacije za dodjelu ovogodišnjih priznanja i kada odbor dakle odradi taj svoj dio posla, pripremit će se odluka za općinsko vijeće općine Goražde na sljedeću sjednicu. Kolektive i pojedince za dodjelu javnih priznanja mogu predložiti građani, načelnik i upravna tijela općine, vijećnici, preduzeća, tijela mjesnih zajednica, udruženja, vjerske zajednice i humanitarne organizacije, s tim da prijedlog za dodjelu javnog priznanja počasni građanin općine Goražde mogu predložiti načelnik općine ili 5 vijećnika općinskog vijeća općine Goražde. Ranijih godina se dešavalo da smo morali ponavljati čak 2 do 3 puta javni poziv da bismo imali dovoljan broj aplikacija za sve navedene kategorije, ali to je bilo iz razloga toga što smo u onoj prvoj fazi imali po 5 priznanja unutar jedne kategorije. Znate. I tada smo u toj fazi pomalo, da kažem, diskreditirali i degradirali sam institut dodjele priznanja općine Goražde. I onda smo kasnije na određen, da kažemo, pritisak promijenili tu odluku u smislu smanjenja broja priznanja, jer kad dajete priznanje, dakle najviše priznanje sa ovog nivoa, sa nivoa lokalne samouprave, da li subjektu iz privrednog sektora, kulturnog, sportskog, javnog, nebitno kojeg, dakle to treba da bude priznanje koji ima svoj dignitet, koji ima svoju vjerodostojnost i tako dalje. Tom nekom argumentacijom smo se služili da se ta odluka u tom dijelu promijeni i da se smanji broj priznanja kako bi institut dodjele priznanja imao zaista svoj pravi legalitet, legitimitet i dignitet. Javni poziv za predlaganje kandidata za dodjelu priznanja općine Goražde otvoren je do 23. augusta 2015. godine, a prijedlozi za dodjelu jednog od 4 priznanja dostavljaju se u pismenoj formi.